A potaknuti što više svojih građana na tjelesnu aktivnost od barem 15 minuta zadali su si protekle srijede u Lepoglavi i na taj način uključili su se u World Challenge Day. Sunčano i toplo vrijeme svakako je pomoglo u organizaciji jednog zanimljivog rekreativno-sportskog događaja međunarodnog karaktera koji je pobudio pažnju onih najmlađih mještana grada Lepoglave, a koji su pak imali jedinstvenu priliku sudjelovati u manifestaciji pod nazivom World Challenge Day. Ovaj je događaj samo još jednom potvrdio Lepoglavu kao sportski grad, čiji se mještani, bez obzira na godine ili možda kondiciju, rado uključuju u ovakve događaje. No bez daljnjega, a sudeći po viđenom, u tom su danu ipak najviše uživala vrtićka i osnovnoškolska djeca Lepoglave i okolnih mjesta. Cijelodnevni program započeo je već u prijepodnevnim satima na školskim igralištima u Višnjici i Kamenici, a u poslijepodnevnim su se satima mali rekreativci u pratnji njihovih roditelja preselili u Lepoglavski gradski park. Lepoglava je odnedavno proglašena i Europskim gradom sporta, pa je i prihvatila poziv TASIFE za uključivanje u ovaj hvalevrijedan projekt. Što je zapravo TASIFA, objasnio nam je organizator ovog sportskog nadmetanja. TAFISA je Europska organizacija Sport za sve, ali TAFISA je i svjetska organizacija Sport za sve. Ona objedinjuje sve kontinente, odnosno sve sportske rekreacije koje su po kontinentima. Mi smo se prošle godine uključili u obilježavanje prvog Europskog tjedna sporta, uspostavili smo suradnju sa njima, registrirani smo kod njih i dobivamo svaki mjesec pozive da se uključimo u razne svjetske, odnosno europske sportske manifestacije koje se održavaju. Dakle, ovoga puta Lepoglava protiv Kupnice, to je natjecanskog karaktera. Koji je cilj? Pa cilj ove manifestacije je da gradovi potaknu što veći broj svojih ljudi na tjelesnu aktivnost od minimalno 15 minuta. A nama je cilj da pošaljemo poruku svima da se bave sportom, da sport postane sastavni dio života, kako od djece, tako i odraslih. Jer opće je poznata stvar da 1 kuna u sport znači 3 kune manje za zdravstvo. I mi se nadamo da ćemo kroz naše aktivnosti animirati iz godine u godinu sve veći broj ljudi da se bave rekreativno sportom. Koliko je princeza i klinaca prijavljeno, koliko je ovdje u Lepoglavi? Pa mi smo do sad imali nešto preko 800 djece u osnovnim školama, a sad ja se nadam da će biti nekih 100-tinjak djece iz vrtića i barem još dvostruko toliko roditelja s njima. Naša želja je bila nekih 20%, znači negdje oko 1600 ljudi da uključimo u sportske aktivnosti. I kad zbrojimo sve, ja vjerujem da ćemo biti tu negdje blizu. Suradnja zajednice sportskih udruga grada Lepoglave i grada Lepoglave još se jednom pokazala kao pun pogodak, a samim rezultatom i brojem sudionika zadovoljan je i čelni čovjek same zajednice. Ovo je samo nastavak kontinuiteta Europskog grada sporta koji smo dobili u 2015. godini. Zajednica u suradnju grada i u suradnju svih udruga u gradu, vrlo smo sinergični, okuplja sve uzraste i potičemo ih na bavljenje sportom. I ovaj današnji izazov je bitan za 15 minuta bavljenje dnevno sportom, ali Lepoglava živi sport cijele godine, ne samo na ovakvim manifestacijama, neki inače i preko svojih udruga, a poanta je cijele priče da mi potičemo baš najmanje uzraste i do najstarijih uzrasta da se bave na bilo koji način sportom. Hoće li se ova konkretna sportska priča nastaviti i dalje? Tako je. Ovo je nekako natjecanje, nazovimo pod navodnicima. Natječemo se sa Novom Dubnicom iz Slovačke, preko TAFISE iz Brisela, međutim to nije bitno. Lepoglava nastavlja kontinuirano bavljenje sportom i Lepoglava je otvorena za sve ostale građane iz okolnih mjesta i njih također pozivamo da se uključe u naše manifestacije. Manifestacija World Challenge Day održana je pod motom Vrati svoje ulice, vrati svoju budućnost, čime se mislilo na želju kako bi se na otvorene prostore grada, odnosno ulice, trgove i parkove, vratila tjelesna aktivnost što većeg broja ljudi, te kako bi bavljenje sportom kao i sama tjelesna aktivnost, posebice kod mladih, postao sastavni dio njihovih života, kao i zajednice u cjelini. Kada govorimo o Lepoglavi, onda neminovno možemo govoriti o sportu u Lepoglavi. Prije svega uvijek mogu reći sa zadovoljstvom da je Lepoglava postala prvi europski grad sporta koji smo zaista dobili ne zato što imamo velike velebne stadione, što imamo možda svjetske prvake, nego što smo jednostavno omogućili da u gradu Lepoglavi svi se mogu baviti sportom. Da li bilo rekreativnim, da li bilo nekakvim ekipama koji se bavi nekakvim drugim vrstom sporta. I to smo mi u Lepoglavi omogućili i na temelju toga smo na neki način dobili to
velebno priznanje. Sad, kad govorimo o sportu, onda mi dalje nastavljamo pred svega omogućiti svim građanima da se bave sportom, ali ovakve manifestacije kao što su danas, one su svjetskog međunarodnog karaktera, na način da omogućimo svim građanima da izađu iz svojih kuća, svojih stanova, da dođu u ove prekrasne prostore i to zelene prostore našeg grada Lepoglave, prije svega da se druže, ali naravno da se uključe minimalno 15 minuta u određeni sport. Sportska zajednica grada Lepoglave, grad Lepoglava je to našim građanima omogućio i prije svega evo želimo da se s time bave. Ali rekao sam, to je i svjetski karakter, to je međunarodni dio, tako da imamo i jednog protivnika, to je Svjetski dan izazova, to je Slovačke Nova Dubnica, gdje također u isto vrijeme isto održavaju takvu manifestaciju i nakon toga ćemo vidjeti koliko će građana se baviti sportom, odnosno biti vani zajedno s nama. Mi želimo da to bude neki 20% od svih građana, to je znači negdje oko 1500 do 2000 ljudi. Mislim da evo, prije svega možemo to odraditi jer sportom se bave svi i sport obuhvaća sve dobne generacije, od najmlađih do najstarijih, a naravno tu su obuhvaćeni i prije svega i invalidi, a i svi oni koji inače se teško mogu baviti sportom. Mi smo im to danas omogućili, ovo prekrasno vrijeme, ovo druženje, aktivnosti, možemo zaista reći da je opet Lepoglava grad sporta u Hrvatskoj i na to smo posebno ponosni, ja kao gradonačelnik. Dakle, mora se u svakom slučaju priznati da je Lepoglava sportski aktivna tijekom čitave godine. Pa naravno, samo ovakva manifestacija objedinjava sve one aktivnosti koje jesu, jer ono što želimo postići, a to konačno radimo, da sport je bitan segment grada Lepoglave. Nije više sport samo ono da ako ne znam što će sa vremenom, idemo se baviti sportom. Sport je danas i zdravstvena komponenta, ima puno petljivih ljudi, sport omogućava zdravlje. Sport omogućava i socijalizaciju, trebamo se više družiti, razgovarati, a sve to skupa sport je najbolji lijek za sve. Iako sportskog karaktera, ovaj događaj za sobom povlači i izvjesnu turističku komponentu. Meni je izuzetno drago što se ovaj Challenger Day održava ovdje u Lepoglavi. Kao što znamo, Lepoglava ovako je jedan povijestan grad, a sad je grad sporta. I naravno da ovakva događanja su dobro došla, jer privlače i naše građane da izađu iz svojih kuća i da se malo bave sportom i da upoznaju našu Lepoglavu. A isto tako privlači goste iz susjednih mjesta koje nam onda dolaze u Lepoglavu i malo se danas ovdje budu s nama proveselili. S obzirom da sport I vježbali, naravno. S obzirom da sport i više nego samo dobro živi u Lepoglavi, na turističkoj naravno zajednici da je malo proradi na dodatnim takvim programima, siguran sam da ideja ne fali. Pa ne fali ideja i mi se trudimo da u našim manifestacijama u svakom slučaju bude i taj segment sporta. Kao što znate, imamo za mjesec dana Lepoglavske dane i uvijek je neki program koji je usko vezan u sport. I također, drago nam je što možemo surađivati sa zajednicom sportskih udruga i mislim da ćemo i ove godine, a u buduće, razvijati što više ovakvih sportskih događanja i ovakvih sportskih dana. Sportski se u Lepoglavi živi i sportom bavi tijekom cijele godine. World Challenge Day samo je jedan od dokaza. Iako je u pitanju bilo nadmetanje između Lepoglave i Slovačke Nove Dubnice, u kojem je Lepoglava okupila 1166 sudionika, a što je 20% ukupnog stanovništva, još se ne zna koliko ih je sudjelovalo u prijateljskom gradu. No, bez obzira na konačne brojke, pobjednici su svi oni koji su sudjelovali u World Challenge Dayu.